Na sam spomendan Svetog Jurija u istoimenoj župnoj crkvi održana je sveta misa predvođena generalnim vikarom Zagrebačke nadbiskupije Tomislavom Subotičancem. Na ovaj način mještani Pušće pomolili su se i zahvalili nebeskom zaštitniku svoje župe. Netko je još davno rekao da je lakše promijeniti čitav svijet nego li samoga sebe. Čovjek najveću muku muči sa samim sobom i nerijetko je sam sebi najveći križ i najveći teret. Zato nam upravo danas život i smrt Svetoga Jurija otkriva pravi put. I možda nam naš zaštitnik u svojoj životnoj odluci daje prepoznati istinu. On ima potpuno povjerenje u Krista. Eto, to znači nasljedovati Krista, to znači dati mu svoj život u ruke. Jer da bi doista došlo do promjene, da bi se dogodio zaokret u mojem životu, da bih se ja istinski obratio, moram imati povjerenja i moram vjerovati Kristu potpuno i bezuvjetno. Tek tada sam spreman na novi život, tek tada dajem svoj život. Ne gubim ga i nitko mi ga ne oduzima, nego ga dajem, baš poput samog Gospodina. U primjeru Svetog Jurija, koji je još bio zapravo mladić, u najljepšoj životnoj dobi, vidimo kako je važno u životu umjesto naše ljudske logike, umjesto oslanjanja na svoje vlastite sposobnosti i snage, povjeriti zapravo svoju sudbinu, svoj život u Božje ruke. Biti mu vjeran i iznad svega dati prednost božanskoj moći u svemu. Možda i mi danas dolazimo iz nekog ambijenta koji nije baš sklon Bogu. Možda smo u svojoj osobnoj povijesti koračali nekim drugim stazama. Možda i u našim obiteljima i među bližnjima ima onih koji bi nas najradije htjeli odvratiti od Isusa. Možda smo na takvom radnom mjestu gdje se ne gleda sa simpatijama na privrženost i vjernost Bogu, kao što je to bio slučaj sa Svetim Jurjem. No, mi smo, braćo i sestre, pozvani preobražavati i mijenjati svoj život vjernošću i postojanošću, preobražavati i mijenjati ono što u nama i oko nas nije dobro. U takvoj preobrazbi onda uistinu možemo biti svjedoci bez ikakva straha, bez ikakve bojazni. Možemo mu biti vjerni do kraja, pa makar kako trpjeli muku i patnju. Molimo zato danas Svetog Jurija, nebeskog zaštitnika, da nam svojim zagovorom pomogne, da nas hrabri i jača, a mi budimo trajno zagledani u njegov lik, ne samo sa divljenjem i štovanjem, ne samo s nekim osjećajem tradicije, jer se to već desetljećima i stoljećima na ovome mjestu slavi, nego s iskrenom željom da i mi znamo u svojim životima, u presudnim trenucima poput njega, odlučno reći: ja ispovjedam Isusa Krista, ja ne mogu i ne želim se klanjati drugim bogovima. Isusu Kristu želim živjeti, njemu biti vjeran i u Isusu Kristu umrijeti. Da, svakako da. To je jedan poticaj, nadahnuće. I svaki svetac je neki način izazov svima nama da što jače, snažnije zakoraknemo u tu novost života koju nam donosi sam Isus Krist svojim uskrsnućem. I tu su upravo svjedoci koji su također kroz povijest išli tim putem, koji su prihvatili Krista za svoga učitelja, prijatelja. I također mi smo pozvani kao župljani, kao vjernici, kao kršćani da slijedimo Kristov poziv na svojoj životnoj stazi. Je prekrasno misno slavlje predvođeno monsignorom Subotićem.
Subotičancem. Rekao bih da zapravo nek se niko ne uvrijedi, ali ovo je zapravo nekakva kruna našeg slavlja i našeg dana župe, jer mislim tu se okupljamo oko Boga u našoj crkvi. Moramo zahvaliti našem zaštitniku Svetom Juri na svemu što smo u proteklom radu blagovali, što nam je omogućeno, što naša općina se kvalitetno i dobro razvija zajedno i sa župom, moram reći, jer naša općina nije, župa nije samo u našoj općini, nego se prostire i na području grada Zaprešića, pod nju spadaju Pojatno i Kupljenovo. Nakon svete mise, događanje u sklopu Jurjeva u Pušći nastavljaju se i dalje. Tako za već dva dana, 26.4. počinje Međunarodni dječji festival folklora Kriči Kriči Tiček.